Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Pratite Dnevnik Osječke televizije u kojem donosimo i ove teme. Gradonačelnik Vrkić uputio otvoreno pismo ministru Orepiću potaknut reakcijom sugrađana na učestalo kažnjavanje biciklista. Sajam poljoprivrede, obrtništva i poduzetništva Đakovo Expo Zlatne ruke u svom 8. izdanju okupio rekordan broj izlagača. Nagla promjene vremena vrlo agresivno utječu na uobičajeni razvoj prirode, ali i na čovjekovo zdravlje. Gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić uputio je danas otvoreno pismo ministru unutarnjih poslova Vlahi Orepiću. Kako navodi, potaknut reakcijom sugrađana nakon objavljivanja podataka o učestalom kažnjavanju osječkih biciklista, odnosno usporedbi broja sankcioniranih prekršaja s ostalim hrvatskim gradovima. U pismu stoji. Nažalost, objavljeni podaci pokazuju nesrazmjer u postupanju, odnosno provođenju zakona o sigurnosti prometa na cestama. Stoga vas, kao gradonačelnik Osijeka, molim za provjeru podataka objavljenih u medijima u dijelu u kojem je moguća usporedivost. Iako mi je sigurnost naših građana na prvom mjestu, želim prije svega otkloniti sumnju u neistovjetnu primjenu propisa, pretpostavku o neravnopravnosti ili činjenicu da osječki biciklisti manje poštuju zakon. Naime, dio naših sugrađana uvjeren je da se kažnjavaju zbog prihoda u proračunu, ne radi pravilne primjene zakona, zbog čega je važno što prije utvrditi je li riječ o pravilnoj primjeni zakona ili se radi o možebitnom kažnjavanju i onako već osiromašenih građana Osijeka i istočne Slavonije. Stoga je važno što prije utvrditi istinitost i opravdanost policijskih postupaka. Naglašavam da nipošto ne želim vršiti pritisak na one koji zakone provode, već naprosto utvrditi činjenice kao i odgovornost svih sudionika u prometu. Cijeneći sve napore i mjere kojima je cilj smanjivanje stradavanja kao i podizanje razine prometne kulture, želja mi je prije svega sve dionike učiniti partnerima u tom za sve nas značajnom procesu. Vjerujem da je jedino na taj način zajedničkim zalaganjem i odgovornošću kako prema sebi i osobnim postupcima, tako i prema svim sudionicima u prometu, možemo podići kvalitetu života, a time i razinu poštivanja propisa, prometne kulture te sigurnosti svih građana. U ime svih građana grada Osijeka zahvaljujem vam unaprijed na svim poduzetim aktivnostima s ciljem osiguranja uvjeta za istovjetnu primjenu svih pozitivnih zakona i propisa. Stoji u otvorenome pismu gradonačelnika Osijeka Ivana Vrkića ministru unutarnjih poslova Vlahi Orepiću. Pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarovića u organizaciji grada Đakova, komunalne tvrtke Univerzal, turističke zajednice grada Đakova i udruženja obrtnika, u Piškorevcima se održava dvodnevni sajam poljoprivrede, obrtništva i poduzetništva Đakovo Expo Zlatne ruke. U svom 8. izdanju sajam je okupio rekordan broj izlagača, njih više od 150. U najvećem đakovačkom prigradskom naselju Piškorevci održan je 8. sajam Đakovo Expo Zlatne ruke, koji je okupio više od 150 izlagača iz Hrvatske i inozemstva iz područja poljoprivrede, obrtništva i gospodarstva. Uz to organiziran je niz predavanja i tečajeva, a sve je začinjeno kulturno-umjetničkim programom. Prošle godine je bilo 50 izlagača, ove godine 150 izlagača i to jasno govori o samoj kvaliteti sajma, o samoj organizaciji, ali to je jasan pokazatelj i da ljudi prepoznaju ovaj sajam i prema broju posjetitelja i prema broju izlagača. Želja nam je u budućnosti da ovo bude centralni sajam u Osječko-baranjskoj županiji, ali i u cijeloj Slavoniji i Baranji, kako bi uistinu Đakovo, Đakovština bili središte obrtništva, malog i srednjeg poduzetništva, središte poljoprivrede. Uz visoko pokroviteljstvo predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović, 8. Expo Zlatne ruke podržalo je čak 5 resornih ministarstava. Ovi sajmovi su odlični, ovo je već 8. sajam po redu u Đakovštini i mislim da ovakvi principi što se tiče hrvatskog gospodarstva, znači poticanja konkurentnosti među proizvođačima, sukladno prošle godine je bilo 75 izlagača, ove godine je 150, znači da sajam raste i da ga ljudi prepoznaju po pitanju neke uspješnosti, konkurentnosti i znači pogleda na originarnu i deriviranu okolinu tržišta u kojem oni obitavaju. No, svaki sajam koje povezuje našu poljoprivredu i naš turizam je hvale vrijedan. Prekrasan je naziv sajma Zlatne ruke Đakovo, jer naravno Slavonija je ta kojoj turizam u svakom trenutku mora reći hvala na svim domaćim proizvodima koje turisti imaju prilike kušati, naravno i na svim tradicionalnim običajima koje sačuva, a i prostor koji kao takav je atraktivan za turističku ponudu
Hrvatske. Posebno zadovoljstvo organizatori su izrazili zbog prvog stočnog dana na sajmu u Piškorevcima na kojem su izlagači sva ponuđena grla uspjeli i prodati. Sam prvi dan sajma je posjetilo oko 5000 ljudi i to je jasan pokazatelj da ovdje ima ljudi da koji žele sačuvati i kulturu i tradiciju i običaje i stare zanate i želja nam je upravo tu dati naglasak. Pružili smo ruku i vrtićima, osnovnim i srednjim školama, dovezli ih ovdje na sajam da vide kako se spravljaju domaći proizvodi, kako se kuju stari zanati. Posebno mi je bilo drago čuti od strane organizatora kojima ovaj puta od srca čestitam na ovom svemu što su napravili, da je jučerašnji dan bio posebno produktivan i da su na kraju krajeva svi izlagači, da tako kažemo, svoje proizvode na kraju prodali. To je nekako najveća vrijednost, a nas koji radimo u zakonodavnim tijelima je zadatak da napravimo takve okvire da svim tim ljudima koji su danas došli ponuditi svoje proizvode pomognemo da im i drugih 364 dana u godini budu jednako uspješni kao što je bio jučerašnji. Uz izložbeno prodajni karakter sajam je obogaćen šarolikom gastronomskom i ugostiteljskom ponudom. Kako ste zadovoljni, po koji puta ste ovdje? Odlično smo zadovoljni, bili smo prošle godine kad je bilo prvi puta, sad je drugi puta i sad je drugi puta. Malo bolje nego jučer. Jučer je vrijeme malo pokvarilo, danas je ipak eto ljepše i ima više naroda i mi smo super zadovoljni. Evo što Bakin Šporet nudi posjetiteljima? Bakin Šporet nudi svakakvi delicija, od poderanih gaća do palačinki, do slatkih uštipaka, do čipsa, do rukotvorina, ko šta voli, svega imamo. Po želji sve pravimo. Međunarodni karakter ovogodišnjem izdanju Đakovo Expo sajma donijeli su izlagači iz Tuzlanskog kantona iz BiH te iz Vojvođanskog Tavankuta iz Srbije. Nakon poplava u Posavini 2014. inicijativom turske agencije TIKA, 50 poljoprivrednika u Gunji dobilo je visoko stajone junice, a osigurano je i 50 plastenika od 144 četvorna metra. Ova simbolična, ali vrlo opipljiva pomoć u teškom trenutku imala je velik značaj za lokalno stanovništvo, a nakon gotovo 2 godine od nesretnih događaja, tursko izaslanstvo posjetilo je Posavinu. Mučne scene koje su obišle svijet prije gotovo 2 godine došle su i do turske državne agencije TIKE koja je odlučila pomoći nesretnom stanovništvu. 50 obitelji dobilo je po 2 krave simentalke, a ista agencija osigurala i 50 plastenika. Uzmanlarımızın gelip Hrvat makamlarıyla birlikte. Nakon što su naši stručnjaci s hrvatskim kolegama pregledali stanje na terenu, naša agencija je procijenila da je projekt uzgoja goveda, odnosno proizvodnje u plastenicima, najbolji način kojim smo mogli pomoći u zatečenoj situaciji. Uključenost u obnovu Posavine nije se zaustavila samo na isporuci životinja i materijala za plastenike, nego je prisutna i dalje kroz edukaciju poljoprivrednika. Naši stručnjaci su i ovoga puta došli kako bi vidjeli napredak na projektima. Ovdje smo tjedan dana, kreirali smo obrazovni program namijenjen lokalnim poljoprivrednicima i želimo i dalje aktivno sudjelovati u oporavku ovog dijela vaše zemlje. Iako se život još uvijek nije normalizirao na području pogođenom poplavama jer postoje određeni problemi vezani uz obnovu objekata, župan Božo Galić zadovoljen je projektima poput ovoga koji pomažu revitalizaciji Cvelferije. A mi imamo našu agenciju za razvoj i tako suradnja za buduće projekte zajedničke oko mogućeg ulaganja u poljoprivredu u našem dijelu. Mislim da je to dobar put i danas ćemo malo porazgovarati u cjelini na ovom sastanku kakva je moguća suradnja gospodarska prije svega. Turska je u posljednjih nekoliko godina zemlja koja ima vrlo visok gospodarski rast, ali i puno ulaže u druge zemlje. Upravo u toj činjenici svoju priliku vide u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Vjerujem da će se odnosi dobri između Turske i Hrvatske i u tom pogledu očitovati da ćemo bolju suradnju ne samo našoj županiji, nego cijelo Slavoniju i našoj Srijemu, a isto tako u dijelu poljoprivrede najviše. Mislim da ima mogućnost za suradnju. Zainteresiranost za kvalitetnu suradnju pokazala i turska strana, čiji su predstavnici iskazali veliko zadovoljstvo u dosadašnjoj komunikaciji s lokalnim vlastima te izrazili nadu kako će se ona nastaviti i u budućnosti. Nerazvijenost istočnih dijelova Hrvatske uzrokovana je nizom faktora, a načini na koji se postojeće stanje može poboljšati postoje u mnogim područjima. Jedna od njih je i razvoj digitalne tehnologije koja bi mogla potaknuti razvoj ruralnih dijelova zemlje i to u sinergiji državne, lokalne i poduzetničke razine.
Nužnost uvođenja digitalnih tehnologija u živote građana, ali i tvrtki, kao i orijentacije na razvoj istih, više se ne dovodi u pitanje, ali način i potpora takvim nastojanjima, posebice na istoku Hrvatske, trebala bi biti jača. Jedan je od naglasaka koji su se mogli čuti na konferenciji pod nazivom Digitalna ekonomija kao pokretač gospodarskog razvoja ruralnih područja, koji je organizirao Europski dom iz Vukovara. Nove tehnologije otvaraju nove puteve. Smatramo da je to vrlo, vrlo bitno za naše gospodarstvo, da za naše gospodarstvenike vidimo kako je to u svijetu. Znači, jednostavno moramo pogledati svoje susjede, kako idu, kako napreduju, a posebno danas tema, znači, ruralno područje, znači, od samoga interneta širokopojasnoga do svega onoga što je bitno, do znanja onoga osnovnoga, jer danas je vrlo, vrlo teško funkcionirati ako nemaš osnovna znanja o ovim tehnologijama. Dobar primjer razvoja IT tehnologije je već puno puta spominjena osječka koncentracija softverskih tvrtki udruženih u asocijaciju Osijek Software City. Evo, mi kao Osijek Software City, kao neki primjer dobre prakse, kako se može u jednom nekom i gradu ili području napraviti dobre stvari, ovdje smo također da bi predstavili način kako. I mislim da je to samo onaj neki podstrek kako bi oni to trebali napraviti. Naravno da je svako područje, svaki grad je različit, ima svoje neke zakonitosti. Potpora u razvoju ovakvih inicijativa nužna je sa svih sfera političkog utjecaja, pa se u cijelu priču uključilo Ministarstvo gospodarstva, koje digitalizaciju Hrvatske vidi kao strateški interes. Sad se trenutno rade mjere reformske u Vladi Republike Hrvatske, koje će vrlo vjerojatno rezultirati i boljim učincima, efikasnijom administracijom, olakšanim načinom rada, i to je na čemu će ova Vlada i Ministarstvo gospodarstva svakako pokušavati dati naglasak u svom radu. Razvoj novih tehnologija potpomaže i zapošljavanje, kolokvijalno rečeno, od kuće. Posebno je to bitno kod teže zapošljivih osoba koje na ovaj način mogu pokrenuti i vlastiti biznis. Pomak u cloud computingu, ili što kažu računarstvo u oblaku, omogućuje ženama da se prilagode novim mogućnostima koje tehnologija pruži. Znači, one mogu raditi i od kuće, mogu raditi na računalima, mogu puno toga obaviti što se prije moralo raditi isključivo u uredu, tako da mogu svoje obiteljske obveze na neki način uskladiti i sa poslovnim obavezama. O svim tim aspektima aktivno razmišljaju i u Vukovarskoj gradskoj upravi, a plan im je stvoriti svojevrsni inkubator za start-upove po uzoru na osječki BIOS. Grad Vukovar i cijela istočna Slavonija se mora pozicionirati i odrediti u kojem gospodarskom smjeru će ići. Smatramo da je digitalizacija jedan dobar primjer za to. Imamo dobre primjere iz Osijeka, kako tamo funkcionira. Ja vjerujem da će ovaj naš poduzetnički inkubator, s obzirom da uskoro kreću javni poziv za popunjenje, znači, tih upražnjenih prostora, biti popunjen i da će dobar dio upravo biti ovakvih visokih tehnologija. Naravno da mora se tu pratiti tržište rada, svjesno situacije da imamo manjkavosti visoko obrazovnog kadra, ne samo u gradu Vukovaru, nego u cijeloj našoj okolini. Jedna od reformi trebala bi uključiti i Vukovarsko veleučilište, koje je nedavno posjetio ministar znanosti Predrag Šustar i tom prilikom zaključio kako je potrebno preorijentirati produkciju visokoobrazovanih osoba iz deficitarnih područja na ona koja su potrebna lokalnom gospodarstvu. Nagla zatopljenja i zahladnjenja, izmjene tlakova te sunčanih i kišnih razdoblja vrlo agresivno utječu na uobičajeni razvoj prirode u ovo doba godine, ali i na čovjekovo zdravlje. Izrazito visoke temperature koje su nas krajem prošloga i početkom ovoga tjedna nakratko prebacile iz zime u ljeto, mnogima su uzrokovale zdravstvene probleme. A prema predviđanjima meteorologa, zahlađenje je došlo tek privremeno. Proljeće je ove godine uranilo 3 do 4 tjedna. Pokazuju to različita meteorološka mjerenja, ali i buđenje prirode, koje je dovelo do progresivnog razvoja biljnog svijeta. U zadnjih 25 godina početak travnja nikada nije bio ovako topao. Mi takve ekstremne događaje zovemo singulariteti. Oni se jave, recimo, najpoznatiji su oni koji idu pri samom kraju ožujka, kad temperatura jednokratno u jedan ili u dva dana naraste na, recimo, iznad 22 do 25 stupnjeva. Ovako nešto visoko početkom travnja i da to ima kontinuitet, to nije uobičajeno. Neobičan je utjecaj ovakvih vremenskih prilika i na ljudsko zdravlje, od klasičnih problema meteoropatskog tipa do pojave alergijskih reakcija, pa čak i opekline od sunca. Dosta pacijenata nam se sada već javlja sa jako izraženim simptomima alergije, alergijskih reakcija, znajući da sad po kalendaru polinizacije je breza u punoj cvatnji i neki srodnici tim
biljkama, tako da možda svaki drugi treći pacijent nam dolazi sa simptomima alergije. Osim akutnih problema, ovakva nagla promjena vremena ostavlja posljedice i kod osjetljivih osoba i kroničnih bolesnika. Pacijenti sa visokim tlakom sad će isto imati korekciju terapije, događa se znači da im ili raste ili pada tlak zbog tih visokih temperatura naglih. Nažalost, vremenske neprilike nastavit će se i dalje jer nakon zahlađenja koje je došlo pred vikend opet slijedi naglo podizanje temperature. Kad je ovako visoka temperatura, naglo se uljetimo. I pri tome zaboravljamo jednu važnu stvar, a to je da uz visoke temperature idu i velike količine sunčeva zračenja koje nije u cijelom svom spektru korisno. Kad idemo na more, svi nabavimo ulje za sunčanje i mažemo se da ne izgorimo. A kad ovako naglo, iz zimske odjeće, praktično dugih rukava, pređemo u kratke rukave ili gledam ljude po vrtovima, razgolite se i rade, zapravo provociramo kožu da oboli. Vidimo pacijente koji već sad dođu sa blagim opeklinicama ili djecu koji nisu zaštitili šeširom, da su to crvena lica, pa ono pitanje, znate, meni se čini da ono malo ima i temperaturicu, pa nešto i neka blaga mučnina, nešto, to su isto simptomi blagih sunčanica. Znači, budimo vrlo oprezni. Naglo je došla do promjene vremena, mi smo to sve očekivali, svi volimo toplo vrijeme, svi smo izmilili van, ali smo zaboravili da opet postoje visoki faktori zaštite za sunce koji moramo početi primjenjivati, posebno kod male djece, beba. Zatopljenje nam je došlo očekivano toplim zrakom iz Afrike, a zbog promjene klime na razini samog planeta u budućnosti bi ovakve pojave mogle biti još češće. Trendovi pokazuju da mi sad, ako ćemo samo statistikom ići, onda ćemo reći da su mjesečne količine oborine, recimo, koje se predviđaju i za naredne mjesece, svibanj, lipanj, srpanj, da su one tu negdje na granicama normale, ali će se promijeniti nešto drugo. Promijenit će se čestina pojave oborina. Dakle, neće biti svaki treći dan poneki pljusak, nego će biti po 20 dana bez ikakvih oborina, dakle, dulja sušna razdoblja, i onda u vrlo kratkom vremenu velika količina oborine, recimo u obliku pljuskova, a koeficijent iskorištenja takve oborine za biljni svijet je vrlo mali. U svakom slučaju nije pitanje hoće li doći do trajnih promjena klime, nego kako ćemo se naučiti s njima nositi. Humanitarna akcija pod nazivom Omiljeni cvjetane rukavine održana je danas širom Hrvatske u organizaciji Foruma žena SDP-a. Cilj akcije bio je simboličnom prodajom tulipana, omiljenoga cvjetane rukavine, prikupiti dodatna sredstva za pomoć radu registra dobrovoljnih darivatelja matičnih stanica. Kao i u 90-ak mjesta u Hrvatskoj, tako je na središnjem Osječkom trgu Ante Starčevića provedena tradicionalna humanitarna akcija pod nazivom Omiljeni cvijet Ane Rukavine. Ova hrabra djevojka nije uspjela dobiti bitku protiv zločudne bolesti, ali je začela nezaustavljivu akciju dobrovoljnog darivanja krvotvornih matičnih stanica. Ovo je izvorna akcija Socijaldemokratske partije, tj. Foruma žena Socijaldemokratske partije Hrvatske, kojim se pomaže zakladi Ana Rukavina. Prikladnom prodajom evo tulipana za cijenu od 5 do 10 kuna koje toliko voljan dati, mi sva sredstva uplaćujemo zakladi. Cilj je upravo od prevencije pa svega onoga da naši sugrađani budu upućeni na koji način mogu upravo najkvalitetnije djelovati na ono najvrijednije, a to je ljudsko zdravlje i naravno suočeni u određenim potrebama, isto tako najkvalitetnije odreagirati pravodobno. Od početka rada registar dobrovoljnih darivatelja matičnih stanica zaklade Ana Rukavina sustavno se i nezadrživo povećava. Ana Rukavina izgubila je život 2006. godine od leukemije. I tada je nakon njene smrti pokrenuta ova zaklada kako bi se pomoglo ljudima sa ovom bolesti i otvorio se registar matičnih krvnih stanica. Tada je brojio 150 ljudi, danas broji preko 51.000, što je nevjerojatan uspjeh rada ove zaklade. Zahvaljujući zaklade Ana Rukavina i registru, do danas je u Hrvatskoj provedeno 59 transplantacija krvotvornih matičnih stanica, a to znači da je pružena nada za spas 59 ljudskih života.
Bez pobjednika i pogodaka odigrali su susret 30. kola prve Hrvatske lige nogometaši Osijeka i Splita pred oko 1000 gledatelja u gradskom vrtu. Domaćini su najavljivali agresivnu igru i pobjedu koja bi utabala put prema sigurnosti sredine prvoligaške ljestvice. Na kraju Osjećani ipak moraju biti zadovoljni jednim bodom bez obzira što je Vojnović u 15. minuti propustio realizirati 11-terac jer njegove slab udarac obranio splitski vratar Duka. Splićani su imali više od igre i više prigoda za pogotke koje su zapucali ili ih je obranio domaći vratar Malenica. Moram kazati iskreno da se danas Osjećan izgubio 2 boda. Imali smo stvarno dobrih šansi, dobro smo stajali na terenu, pokušavali kroz kombinatoriku stvoriti i organizirati probleme Osječke obrane što smo dobrim dijelom uspijevali. Tako da kad sve skupa zoomira na brzinu, smatram da smo izgubili danas 2 boda. Mislim da je krajnji rezultat realan, mogla je biti golova s naše strane, s njihove strane, mogli smo mi dobiti na kraju. I oni, moj ukupni dojam je, bez obzira možda to nekom zvuči drugačije, da smo ipak danas osvojili 1 bod, a nismo izgubili 2, imamo još 7 kola do kraja. Svaka utakmica jako iznimno teška, Split nas je danas malo, ne mene, ali uljutko nas je s nekim informacijama da nemaju 5 igrača, na kraju se ispostavilo da je to 1-2. Odlična momča, znali smo da su u transformaciji poslije oduzete lopte izuzetno opasni. Osijek je ostao na 8. mjestu na tablici s 28 bodova, a u sljedećem 31. kolu predstoji možda i odlučujući susret u borbi za ostanak protiv devetoplasirane Istre u Puli. U nedjelju prije podne očekuje nas umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Mjestimice će biti uglavnom slabe kiše, lokalno je mogući i pokoji pljusak. Popodne i prema kraju dana očekuje se više sunčanih razdoblja, kiša će biti vrlo rijetka. Na kopnju će biti slaboga vjetra, samo će u Slavoniji sredinom dana prolazno puhati umjeren sjeverozapadnjak. Temperature zraka u jutarnjim će se satima kretati između 6 i 10, a najviše dnevne od 13 do 17 Celzijevih stupnjeva. Bilo bi to sve za današnje izdanje Dnevnika. Hvala što ste bili s nama. Vidimo se sutra u isto vrijeme.